Poštovani gledatelji, dobra vam večer i dobrodošli u emisiju Loto 7. Večeras će igrač s nedobitnim listićem na Loto 7 imati novu priliku za osvajanje sjajnih dobitaka. S nama je dobitnik 29. kola od 12.4.2023. Dobra vam večer i slobodno nam se predstavite. Dobro večer. Moje ime je Josip, dolazim iz Osijeka, dugogodišnji igrač Hrvatske lutrije. Lota 739, 645 euro jackpot. Odlično, super ste nam se predstavili, a sada imate jedinstvenu priliku zavrtjeti naše kolo i osvojiti sve do 100.000 eura. Sretno! Hvala. Slobodno, dajte. Podsjećamo da je vrtnja valjana samo ako kolo prođe minimalno jedan puni krug. Ostvareni dobitak nam pokazuje plastični jezičac koji nam se zaustavio na 2.000 eura. I čestitam, osvojili ste 2.000 eura. I zato čuvajte svoje potvrde u uplati, jer iako niste ostvarili dobitak u igri Loto 7, imate novu priliku za nove vrijedne dobitke. Pogledajmo sada uplate ovog kola. U ovom 32. kolu jackpot sedmica iznosi 1.500.000 eura. A u igri Joker u 95. kolu jackpot je 60.000 eura. Napominjemo kako dobitak 6 plus 1 iznosi 70.000 eura. A sada pogledajmo koji su nam to Joker brojevi izvučeni večeras. Prvi izvučeni broj je 9. Zatim 1. 4. 4. 8. 8. Dobitna kombinacija u igri Joker glasi 9-1, 4-4, 8-8. Drugo pravilo odgovornog igranja je novac koji izgubiš smatraj cijenom zabave. Svaki dobitak smatraj nagradom. Zato igraj odgovorno i pokri se koliko si dug. Sretno svima! A evo nam i prvog broja, 12. Dvadeset. Sedam. Šestnaest. Osamnaest. Trideset pet. Dvadeset pet. I dopunski broj nam je 22. Dobitna kombinacija ovog kola glasi 7, 12, 16, 18, 20, 25, 35 i dopunski broj nam je broj 22. Slijede dobici ovog kola. U ovom kolu jackpot u igri Joker nam nije pogođen, međutim imamo jedan dobitak od 6.000 eura. Sedmica nam nije pogođena kao ni 6 plus 1, ali zato su nam tu ostali dobici. U ovom kolu dobitna potvrda druge šanse uplaćena nam je u Trogiru, na Trogirskoj cesti broj 6 na prodanom mjestu Hrvatske lutrije. Iskrene čestitke svim sretnim dobitnicima, a evo što nas to očekuje u sljedećem kolu. U sljedećem kolu igri Joker igramo za jackpot od 60.000 eura, dobitak 6 plus 1 nam iznosi 80.000 eura, a sedmica nam je 1.600.000 eura. Dragi gledatelji, izvučene uplatne brojeve druge šanse možete pratiti na lutrija.hr. Također vjerujemo kako ste uživali u večerašnjoj emisiji i kako su izvučeni baš vaši sretni brojevi. Ugodan vam nastavak večeri te do sljedećeg susreta. Lijep pozdrav! Poštovani gledatelji, u ovom 32. kolu igri Loto 7 izvučena je sljedeća dobitna kombinacija.
7, 12, 16, 18, 20, 25, 35 i dopunski broj nam je broj 22. U sljedećem kolu igri Joker igramo za jackpot od 60.000 eura, dobitak 6 plus 1 nam je 80.000 eura, a sedmica nam je 1.600.000 eura. Iskrene čestitke svim sretnim dobitnicima. Dragi gledatelji, to bi bilo sve za večeras. Ugodan vam nastavak večeri te do sljedećeg susreta. Lijep pozdrav!